Mame, ponekad se da tjera čitati, zato jer neću i zato jer mi ne ide dobro čitanje. Čitaj! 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 Čitajte! Dobar dan, dragi slušatelji, a svakako i čitatelji. Posebno čitatelji. Ako ste već nasutili da je tema ove emisije čitanje, upravo ste. Čitate nas kao otvorenu knjigu. Emisijom Čitaj provest će vas voditelji Pavao i Magdalena. Uz ostale članove radijske skupine Školsko zvono. Osnovne škole Veliko Trgovišće. Čitanje je proces usvajanja značenja iz pisanih simbola, odnosno iz teksta. Znate li da je 2021. godina proglašena godinom čitanja u Republici Hrvatskoj? To je dio akcijskog plana nacionalne strategije poticanja čitanja. Sve će to doprinijeti razvoju kulture čitanja i omogućiti čitanje sa zadovoljstvom i razumijevanjem. A tom planu pridružujemo se i mi, našom radijskom emisijom. Jer čitanje je za um ono što je vježba za tijelo. Baš to, čitaš mi misli. Čitam te kao knjigu. Pa krenimo, mudrijašu. Ne prebrzo, ne presporo, baš uz pravi tempo i intenzitet. Ti kao naša učiteljica hrvatskog jezika. Tempo, intenzitet, naglasak. Pa čitanje je osobita vještina, čak i čitanje između redaka. Molim, ti čitaš između redaka. Pa ono, kad želiš nekako domisliti što je pisac zapravo mislio reći. Hajmo radije malo čuti učenike. Oni su uvijek jasni. Ne trebamo čitati između redaka. A ti ne mudruj, da ti ne bi očitala bukvicu. Koja ti je najdraža knjiga? Suli u školi. Ružno pače. Crveno ruho. Regav dnevnik. Zlatarevo zlato. Meni je Trojica u trnju. Moja omiljena knjiga je Odim razne divovi. Moja omiljena knjiga je Pinokio. Ona knjiga bez riječi. Harry Potter. Otključeni globus. Robinson Crusoe. Družba pere kvržice. Strah u ulici Lipa. Emily detektive. Čvrsto drži džojstik. Smogovci. Divlji konj. Neprilagođena. Pipi duga čarapa. Koko u Parizu. Čitajte. A koje je omiljeno štivo učitelja? Koja vam je najdraža knjiga? Jones Bosnjegović. Mali princ. Meni je najljepša knjiga Pismo nepoznate žene. Eko najdraža. Kreativni procesi u gestalt terapiji. Grimizna kraljica. Zločin i kazna. Čitajte. Dora je razgovarala s učiteljicom razredne nastave Anamarijom Pozajić. Učiteljica Pozajić, prije 6 godina naučili ste me prva slova. Sjećate li se kako mi je išlo? Dobar dan, Dora. Sjećam se točno kako ti je išlo. Jako lijepo si imala lijepo predznanje i znala si sva slova prije početka. Dođu li učenici u prvi razred, a da već znaju čitati? U prvi razred dolaze djeca koja znaju čitati, a ima i puno djece koja ne znaju čitati. Što najviše muči čitače početnike? Čitače početnike muči ta glasovna analiza i sinteza. Kako bi uvježbali glasovnu analizu, igrali smo igricu iz Splita vozi brod. I taj je brod prevozio na određeno neko slovo. Ne znam da li se sjećaš igrice. Sjećam se, bilo je zabavno. Da, i velim tom igricom i kad kažeš da je bilo zabavno čitanje, onda je već pola posla napravljeno. Onda se k tom čitanju pristupa sa radošću, a ne sa nekakvom tlakom. Volite li vi više čitati ili učiti druge čitati? Pa volim učiti druge čitati. Mi učiteljice kažemo da se dogodi klikić jedan u glavi kad na jednom se sve riječi poslože i onda počne lijepo čitanje. A ja za svoju razbibrigu jako volim čitati, pogotovo kriminalističke romane. Uče li danas prvašići brže čitati? Znači, u prvom razredu smo naučili samo tiskana slova, a u drugom razredu učimo pisana slova, pa samim time ima više vremena za usvajanje tih čitalačkih vještina. Zašto neki prvo vole čitati, a poslije baš i ne? Na početku školovanja čitaju i mame i uglavnom su to slikovnice u kojima ima puno slika i povezuje se tekst i slika, a što je dob veća, slika nema, tekstovi su dulji. Tim duljim tekstovima pokazuju i nekakvi strah i nekakvu bojazan, onda sad treba i dalje poticati čitanje da bi u biti zaplovili u svijet mašta. Kako je vama išlo čitanje? U početku mi je čitanje, moram priznati, dosta teško išlo, ali se tu moram puno zahvaliti mojoj pokojnoj baki koja je uradila na tome da ja svoje čitanje usavršim. Da bi na kraju do 4. razreda bila među prvih 5 čitača u razredu.
Znači, pravi sam primjer toga radom i disciplinom i vježbanjem do najboljeg rezultata. Vole li učenici čitati? Pojedini vole jako i pokazuju zanimanje, a pojedini kažu da ih moraju tjerati mame. Ali zato im stalno govore i mame i učiteljice da moraju čitati. Vole čitati bajke, a primijetila sam da ne vole baš sadržaje iz prirode i društva, jer ima nekih riječi koje su im teže i zahtjevnije i trebaju se oko njih više potruditi. Dovršite rečenicu. Knjiga je za mene... Knjiga je za mene odmor i uživanje. Ej, čitaš li? Čitaš li? Nekoć davno, davno čitala sam. Ali sigurno ću čitati. Hoću čitati ću. Želim čitati. A čitala bih i ja. Bila bi ti čitala da si htjela. Budem čitala kad stignem. Čitah ja tako i počitah. Dva slova vjerojatno. Tako bih i ja čitala. Pa čitaj. Čitajmo! Ja lijepo čitam, volim čitati. Znam čitati, pa imam malih poteškoća. Muče me kad stakne neke drugačke riječi. Sam sam se naučio čitati. Volim sve čitati, Pepeljugu, Crven kapicu, Snjeguljicu, Malu sirenu, Tripove volim isto čitati. Trebam puno vježbati čitati. Naučio sam čitati prije škole. Volim vježbati čitanje. U svijet knjige odvela nas je knjižničarka Vlatka Habulin u razgovoru s Martinom. Profesorice Habulin, vi ste najveći knjigoljubac u našoj školi, pa možete li nam reći kako se postaje knjižničarkom? Knjižničarkom se postaje nakon završenog studija bibliotekarstva pri Filozofskom fakultetu. Čime se bavi knjižničar? Knjižničar se bavi prikupljanjem, obradom, čuvanjem i davanjem na korištenje knjižne i neknjižne građe korisnicima. Naročito školski knjižničar ima obavezu poticati čitanje i pružati određene informacijske usluge. Uvijek me zanimalo što se događa sa starim oštećenim knjigama. Oštećene knjige se mogu pokloniti ili se mogu baciti u stari papir. Posuđuju li učenici samo lektiru? Učenici jako često dolaze u školsku knjižnicu da bi posudili neku slikovnicu ili knjigu za čitanje iz užitka. Vole čitati dječje časopise. Nažalost, s epidemijom knjižnica je prestala biti mjesto druženja učenika, mjesto živahnih razgovora i zajedničkog čitanja knjiga i časopisa. Negdje sam čula da knjiga može imati ljekovitu moć. Time se bavi disciplina koja se naziva biblioterapija. Čitanje knjiga može pomoći osobi da prevlada određene negativne osjećaje kao što su strah, tuga, žalost, razočaranje. Sjećate li se kad ste naučili čitati? Naučila sam čitati prije polaska u prvi razred. Nije mi bilo teško, bila sam znatiželjna i jako me zanimalo što se krije iza znakova i slova. Ja recimo čitam kada mi je dosadno ili kada sam usamljena. Svako vrijeme je dobro vrijeme za čitanje. Ja obično čitam u vlaku kad putujem na posao ili se vraćam s posla. Volim čitati romane u kojima se sve odvija brzo i nema puno opisivanja. Je li to loše? Nije loše jer svaki čitatelj ima svoj poseban ukus, svako voli nešto drugo. Kao što smo različiti ljudi, tako imamo i različite ukuse u čitanju i ti ukusi se tijekom godina i iskustva životnog mogu i promijeniti. Važno je čitati. Ispričajte nam neku anegdotu s knjižničarskog posla. Ja se sjećam da je jedna osmašica jedne godine umjesto knjige Čuvaj se senjske ruke tražila naslov Čuvaj se sinjske alke. Što su za vas knjige? Najodaniji životni suputnici, neprisušni izvor informacija i znanja i temelj za bogat i sadržajan život. I za kraj... Moramo se pohvaliti da smo škola čija je defektologinja Elizabeta Končić osvojila nagradu Grigor Vitez za svoj roman Pošta za Li. Svakako ju je posudite i pročitajte. I
I glas po glas. Slog po slog. Riječ po riječ. Stigli smo do kraja naše emisije o čitanju. Saznali smo da nije uvijek lako naučiti čitati. No čuli smo, pomažu nam mame, bake i naravno učitelji. Sigurno čitati mogu i tate, ujaci i djedovi. Za uspjeh treba uložiti truda i vremena. Ustrajte. Ne odustajte. Čitajte. Jer kad jednom uronite u svijet knjige, te će vas stranice zarobiti zauvijek. A podsjetimo se i izreke našeg barda Tina Ujevića. Knjiga nije hrana, ali je poslastica. I tko onda ne bi čitao? Bila je ovo radijska emisija Čitaj, osnovne škole Veliko Trgovišće. Do sljedećeg slušanja pročitajte hrpu knjiga. Ili bar neku knjižicu. Načitanje pozdrave šalje vam ekipa Školskog zvona. I jedno i drugo u čitanju majstori Pavao i Magdalena. Proveli su vas emisijom. Tu su i ostali vrsni čitači. Naši novinari. Dominik, Jakov, Dora, Patricija, Martina i Megi. Te naša mentorica Ines Čeko. Veliko Trgovišće. Siječnja 2022. I čitajte, da ne ostanete bez riječi.